sutra ćemo imati inače presicu kako ne zadužiti grad. To će biti tajna. Prvo da se ispustuju svi sad na ovoj presici i sad će biti neke nove ovoga, teorije zavjere kako, što je zašto, neće toplice biti isplative. A sad kad otkrijemo zašto će ipak biti isplative, onda će sutra vjerojatno neko reći da nećemo moći ovoga otplatiti to, da ćemo prezadužiti grad i tako dalje. Pa onda evo. Dobro, sa ovom stranom, kad možemo krenuti? Sad. Može? Dobro. Da zapravo. Gdje? Sorry, svima koji im smatru da jako kasnimo, ispričao se. Dobro, evo, ok. Evo, ovdje pozdravljam mladog arhitektu Matiju Novak, s kojim surađujemo već gotovo 2 godine, koji je napravo idejno rješenje, odnosno idejni projekt nama iza leđa. Ovdje naravno je naša pročelnica za ITU mehanizam Andreja Posarić, kojoj zahvaljujemo zbog toga što ćemo ovaj projekt upravo riješiti financiranjem iz vanjskih izvora nazvanih ITU mehanizmom. Nakon što je grad Bjelovar dobio 17 milijuna eura za izgradnju termalnog bazenskog kompleksa u naselju Veliko Korenovo, grad je paralelno, znajući da nam treba i smještene kapaciteti, paralelno smo ove zadnje 2 godine radili i na projektu Garden House, koji će se nalaziti u neposrednoj blizini termi, praktički spojno sa termama, podrazumijeva malo turističko naselje sa smještenim kapacitetima, upravo sa onim što su čak i naši oporbeni protivnici zagovarali da nam treba, mi smo bili svjesni da nam treba, međutim, naravno da smo radili, kako ja to volim naglasiti, u miru i tišini i na rješavanju tog problema. U svakom slučaju, za idejno rješenje naselja, čućete od Matije, kao ideja poslužili su elementi tradicije bjelovarskog kraja, stara kuća, štagalj, kukuruzana, apartmani koji imaju takve oblike, upravo podsjećaju na nekadašnje vremena u našem bjelovarskom, odnosno bilogorskom kraju. Riječ je o 35 apartmana s ugostiteljskom ponudom, ali ne bih ja više o tome, htio bih da puno više o tome govori Matija kroz ovu prezentaciju, a onda na kraju Andreja koja će nam reći koliko smo mi to novaca, neću reći dobili, nego imamo priliku dobiti, jer smo mi potpisali ITU mehanizmom upravo sa ovim projektom u ugovoru, dakle on se nalazi taksativno naveden u ugovoru, to znači da ga je resorno ministarstvo, odnosno ITU mehanizam, spreman financirati pod uvjetima koji su jasno precizirani i određeni, a na Andreji, na njezinom timu u ITU odjelu, biti će upravo ta jedna obveza da pripremimo sve zajedno u suradnji sa ministarstvom, da se upravo ispune svi ti uvjeti da bi se ovo financiralo. Dakle, ITU mehanizam je malo drugačiji od tipičnih europskih fondova, to će vam ona malo više detaljnije reći. Uglavnom, radi se o svoti od 5 milijuna eura. Procjena naša da bi ovo sve koštalo negdje oko 6,6 milijuna eura. 5 milijuna eura bi bilo ono što bi bilo financirano iz ITU mehanizma. Dakle, još jedan dobar projekt koji je relativno, rekao bih, razuman za financiranje, a može opet produžiti cjelokupnu tu priču i učiniti to sve još isplativije. Evo, toliko od mene. Ja bih sad volio da Matija napravi jednu zanimljivu prezentaciju. Nas je osobno oduševio, ja ga samo hvalim, jer doista ovako nešto mi nismo ni znali. Ja vjerujem da će on vam reći i onom potoku, Matija, ali tako, kako što je bilo i koja je bila inicijalna ideja. Evo, prepuštam tebi riječ da ti ne uzimam. Hvala, apsolutno prosto.